Čestitam najprije početniku, začetniku obitelji Žganjar koja je prije 7 godina Guinnessovim rekordom počela sa Štrudlo Festom ovdje u Jaškovu i time dala značaj ne samo ovom mjestu već i cijeloj jedinici lokalne samouprave, dakle gradu Ozlju, ali i Karlovačkoj županiji. Mi smo prisutni svih 7 godina od početka, kad je bilo na početku 10 restorana koji su krenuli da na neki način pomognemo u organizaciji. Nismo znali, kako je rekla gospođa gradonačelnica, u šta će to sve prerast do današnjih dana. Evo, sad smo svjedoci da je to jedan od većih događaja u Republici Hrvatskoj, ne samo u našoj županiji. Ovo postaje jedna mala Istra našeg prostora i ponosan sam što evo, kao nekakav šlag na torti je Štrudlo Fest. Ovogodišnji 7. po redu Štrudla Fest ima najveću potporu sustava turističkih zajednica do sada, preko 216.000 kuna financiranja s nacionalne razine. Izuzetno nam je drago što je HTZ prepoznao Štrudla Fest kao manifestaciju od nacionalnog značaja, što dakako uz vlastita sredstva sustava turističkih zajednica čini potporu od preko 250.000 kuna. Iz proračuna grada mi osiguravamo, dakle, naše službe preko naših ugovora za održavanje cesta, prometne elaborate. Veseli me da te financije rastu iz godine u godinu. Nama nije preostalo ništa drugo nego napraviti najbogatiji i najsadržajniji Štrudla Fest do sada, tako da od petka 2.9. u Jaškovu od 17 sati čeka nas najviše sadržaja i aktivnosti ikada do sada. Pozivamo sve, dođite, prognoza postaje sve bolja i bolja i vjerujemo da će kao i uvijek na Štrudla Festu biti lijepo vrijeme. Uživajte na svježem zraku, pratite naše profile Instagram, Facebook, web stranicu, sve informacije su tamo i vidimo se u petak, subotu i nedjelju u Jaškovu.